A u međuvremenu naš susjedni studio pristigla je predsjednica i saborska zastupnica GLAS-a Anka Mrak-Taritaš. Dobar dan i dobrodošli u Newsroom. Lijepi pozdrav, dobar dan. Nastavimo samo kratko s ovim cijepljenjem. Nekako vaš stav, vidjeli smo da je danas bilo organizirano cijepljenje za saborske zastupnice. Vi ste u ovoj kategoriji onih koji su preboljeli COVID-19, pa ne morate žuriti, no da niste, biste li se danas cijepili? Dakle, zaista ja sam u ovoj kategoriji, preboljela sam COVID-19, pa se ne trebam žuriti, iako i to treba provjeriti i vidjeti koliko se antitijela razvilo po tome donijeti odluku da li se cijepiti ili ne, ali nije bila dobra poruka na način da se saborski zastupnici cijepe prije nekih drugih kategorija. Prema tome, apsolutno mislim da se trebaju svi cijepiti. U mojoj široj obitelji cijepljena je moja sestra ili radi u domu za stare i umirovljenike, tako da je ona bila onim među prvima koji se cijepila. Cijepila se recimo moja šogorica ili zdravstveni djelatnik, cijepila se moja mama. Dakle, ja mislim da uvijek trebaju biti prvo oni, a onda svi mi drugi doći polako na red. A poruka da su saborski zastupnici privilegirani na bilo koji način nije dobra poruka, ali poruka cijepiti se da, apsolutno poruku koju trebamo poslati. I svakako poslati poruku da je cijepivo sigurno. Dakle, iz vaše obitelji, ove osobe koje ste naveli, upravo nemaju tako Nikakve posljedice. Dakle, upravo tako, sve u redu je. Dakle, kao što sam već namjerno sam rekla što su po djelatnosti, da se zna zašto su se cijepili. Cijepili su se iz tih razloga, nemaju nikakvih posljedica. Ja od onih koji su se cijepili samo sam čula u jednom slučaju jednu blagu alergiju, a ovo drugo više nisam ništa čula. Otprilike, trebamo to doživjeti kao što je cijepljenje kad krene gripa. Moramo se naučiti da to bude procijepljenost, zaista je sigurnost i za nas same. Ja nekako vjerujem da je sigurnost za sve oko nas i u trenutku kada bude i visoka procijepljenost vezana uz COVID-19, to više neće biti ova neman koja hara i Europom i svijetom, nego će biti nešto što možemo kontrolirati. Prema tome je poruka svima, nemojte se bojati, cijepite se. Što mogu onda očekivati i trebaju li se bojati ljudi s područja Sisačko-moslavačke i Karlovačke županije kada je u pitanju njihova obnova? Idu u saborsku proceduru po hitnom postupku ove izmjene Zakona o obnovi Zagreba i okolice. Ako se ne varam, vi ste dio kluba zajedno sa svojim kolegicama iz centra. Niste glasali ni prvi put kada je bio prijedlog Zakona o obnovi Zagreba i okolice. Nećete sada ni za ove izmjene i dopune. Što smatrate najspornije u tom zakonu? Dakle, odnosno, dakle, kada je bio zakon, tada ne samo da nismo glasali, mi smo i bile protiv i jasno smo i artikulirali u tom trenutku zašto smo protiv. Ja ću par rečenica i sad iskoristiti ovo vrijeme pa reći. Ja nemam nikakav problem glasati za bilo koji zakon za koju vidim što je smisao, što je cilj, što je svrha. Kad vidim kako će se zakon provoditi i kad vidim da imaju šanse zaista se relativno brzo i vidjeti rezultati tog zakona, odnosno te provedbe. Kroz neki dan, odnosno bolje rečeno u petak, će biti 10 mjeseci od kad je bio potres u gradu Zagrebu. Mi već i ovaj zakon imamo 9. mjeseca, dakle već neko vrijeme je na snazi. Imamo i fond za obnovu, pri tom cijelo vrijeme trebamo napominjati Zagreb, Zagrebačka županija i Krapinsko-zagorska županija. Rezultati svega su nula. Iz kog razloga? Iz razloga što nije dobro izartikulirano i određeno svi elementi koji su u zakonu trebali biti. Ja sam se zalagala da se donese jedan propis, naravno ni na kraj pameti nije bilo da ćemo krajem godine imati ovaj katastrofalan potres kao što je na području Banije, kosa crta Banovine, da trebamo imati jedan propis kako se funkcionira u slučaju ovakvih velikih elementarnih nepogoda, kako, što i gdje radi. Naravno da to nije bilo. Jednako tako sam se apsolutno protivila osnivanju fonda, jer mi imamo osnovan fond pa nemamo dalje ništa. I kad je bio prvi program mjera, onda se je vidjelo da su ljudi, naši sugrađani, zaista u jednoj situaciji u kojem će skupljati papire. Dakle, vi morate u zakonu imati s jedne strane vrlo brzan odgovor za hitne intervencije, za nešto što hitno trebate napraviti, srušiti nešto, popraviti neki krov, napraviti zabatni zid ili popraviti
popraviti neku kuću, onda morate imati ovu jednu konstruktivnu obnovu i onda morate znati u zakonu što znači jedna ozbiljna cjelovita obnova i jednog glavnog grada, ali i jednog područja zemlje kad se desi ovakva jedna elementarna nepogoda. Ali u tom smislu, koliko onda recimo obnova u Sisku, Petrinji, Glini jednostavnije nego što je to obnova u Zagrebu? Dakle, tamo su mahom obiteljske kuće. Može li se tu napraviti nekakva paralela? Vi ste dakle bili ministrica graditeljstva kada se obnavljalo područje istočne Slavonije pogođeno onim poplavama, Gunji i okolici. Dakle, što je tu bilo ključno? I pitaću vas nešto kasnije, da li biste danas nešto drugačije to napravili? Dakle, ovako, mi smo imali Cvelferiju u kojem su stradalo 6 naselja. U poplavi je stradalo negdje oko 3.500 kuća. U obnovi je bilo negdje oko 2.500 kuća. Nije bilo više stambenih objekata, ali je bilo 40 objekata javne namjene koje smo mi sanirali. Dakle, razlika postoji između obiteljskih kuća i više stambenih kuća. Ali u gradu Zagrebu su jednako tako stradale obiteljske kuće. Vi danas da hoćete srušiti, dakle nemate ništa, vi hoćete srušiti svoju postojeću kuću i na tom mjestu raditi zamjensku kuću. Idete temeljem zakona o gradnji, idete po građevinsku dozvolu za zamjenski objekt i dobijete relativno jednostavno. Kuća vam je stradala u potresu. Želite aplicirati i ostvariti ono što vam zakon omogućuje temeljem zakona o obnovi, komplicirana procedura, brdo papira i brdo stvari koje vi jednostavno ne možete prikupiti i ne možete osigurati, a da je uvijek da su recimo imovinsko-pravni odnosi na parceli riješeni. Dakle, kad govorimo o obiteljskim kućama, to je nedopustivo. Ne možete vi po zakonu, dakle, cijelo vrijeme smo se nekako zalagali za to da vezano uz građenje bude jednostavnija procedura, da se mogu jednostavnije skupiti papiri, da mora biti jednostavnija dokumentacija, da može biti brže. Naravno, ne može biti ista dokumentacija za obiteljsku kuću, za više stambenu kuću, za neboder ili za nuklearnu elektranu, da tako odem skroz do kraja. Ali za obiteljsku kuću, temeljem ovog zakona, ljudi koji će ići u novu kuću ili će morati rekonstruirati u postojeću, već sad moraju skupljiti papire i obrasce i to se nije smjelo desiti. Kad je riječ o Cvelferiji, tada smo sve papire koje je trebalo skupiti, skupili mi, pri tom mislim država. Znali smo i gruntovne izvatke, dobivali smo od policijske uprave tko je prijavljen, katastar, imali smo rješenje o tipskim projektima, imali smo odluku tamo gdje se išlo u rekonstrukciju, imali smo projekte za rekonstrukciju i na kraju smo sve te objekte mi upisali i u katastar i u gruntovnicu. Jednako tako, dakle, ovaj potres nije netko, dakle, jako ste hodali ili ste jako tresli zemlju, skakali po zemlji pa je bio potres, da s tim se ne treba šaliti, ali da otprilike dovedem do toga to. U Zagrebu je isti čas krenula priča da su nastradale kuće, jesu loše održavane, pa su bile različite rekonstrukcije, pa su nešto od toga je bespravna gradnja, pa su legalizirane, kroz legalizaciju prošli, pa je onda, dakle, ono što je karakteristika kod nas bespravne gradnje je uvijek bila da razlika između legalne i nelegalne gradnje u smislu kvalitete nije bila razlika. Bila je razlika u smislu dokumentacije. Tako je i ovaj zakon trebao razlikovati obiteljske kuće, zgrade javne namjene i više stambene kuće. Za više stambene zgrade naravno da procedura i treba i je nešto složenija, ali za obiteljske kuće je trebala biti i treba biti najjednostavnija moguća procedura, pa bez obzira da li je stradala obiteljska kuća u Markuševcu, nemojte zaboraviti da više od 50 kontejnera, točan broj ne znam, pa zato i namjerno ne govorim, da ljudi i gore u podsljemenskoj zoni u kojem su stradali kuće u ovom potresu žive u kontejnerima. Isto tako. Dakle, da li živite u kontejnerima u Markuševcu ili živite u kontejneru negdje na Baniji, ljudi žive u kontejneru i moraju raditi svoju kuću. Dakle, trebali bi raditi po istoj proceduri. I nije dobro da se i procedure razlikuju, procedure trebaju biti iste, moraju biti jednostavne, moraju biti brze. Ja sam na to ukazivala kad je zakon bio u fazi i prvog čitanja i u fazi drugog čitanja. Jednako tako kad je bio prvi program mjera koji je od 74 stranice, negdje 50% tog programa mjera je što sve dokumentacije trebaju skupiti ljudi. Čovjek koji je ostao bez kuće,
Vi ga, dakle, kad te ga vi tjerate da skuplja dokumentaciju, on to nije u stanju, jednostavno nije moguće. I tu je značaj države. Dakle, koja je uloga države? Da ljudima kad se nalaze u neprilici, a ovo ne samo da je neprilika, ovo je katastrofa, kad vi ostanete bez svega što ste, cijeli svoj život možete skupiti u jednu najlon vrećicu, mi o tome govorimo. I da ih vi sad tjerate da oni skupljaju dokumentaciju, sve ono što država za njih može i treba napraviti. To je jedan posao koji država može i treba napraviti za svoje sugrađane i na taj način treba biti. A sad, još jedan put, uz fond koji je osnovan, u fondu u ovom trenutku imamo VD ravnatelja. Pa neće VD ravnatelja raditi posao, radit će neko drugi. Vi uvodite u cijeli posao još i središnji ured za obnovu. Dakle, više ljudi neće znati ni kom da se obrate, ni kako da se obrate. I ne treba se čuditi onda da je na Baniju otišlo strašno puno ljudi pomoć. Ne treba se čuditi da zaista imam prilike, kao i vi vidite, da neko kaže mi ćemo napraviti 4 kuće, mi ćemo napraviti 5, mi ćemo 5 polumontažnih kuća donijeti, jer jednostavno ljudi imaju potrebu nešto sami napraviti. Vi s jedne strane morate napraviti jasni zakonodavni okvir, s druge strane morate jasnu poruku poslati kad je nešto moguće ili nije moguće i s treće strane imati sve alate u rukama da zaista sve scenarije i sve mogućnosti da netko tko hoće donirati, donira, da netko tko hoće graditi, gradi, ali da to sve zajedno imate u kontroli. Komplicirani su zakoni, međutim, isto veliko pitanje. Dakle, mi imamo sada tu dva velika područja koja se kreće se s obnovom, dakle Zagreb i okolica, ali i ovo područje sada. Ima li u Hrvatskoj dovoljno zato i građevinskih tvrtki i radne snage? To je ogroman, najveći posao vjerojatno nakon rata. Dakle, kad bilo što pripremate, ja ću to sad opet pokušavam najjednostavnije to objasniti. Vi doma kad spremate večeru za određeni broj ljudi, točno znate koliko će ljudi biti, kakvu večeru hoćete spremiti i što vam treba od namirnica. Jednako tako, kad uđete u ovakav jedan težak i kompliciran posao, vi si morate znati, dati si neki rok. Da li ćete to napraviti u 5, 10, 20 ili 30 godina? Koliko godišnje nečeg možete napraviti? Vidjeti što vam je na raspolaganju od industrije građevinskog materijala, kako ćete to raditi i s kim ćete to sve zajedno raditi. Ono što je bila poruka za grad Zagreb je cijelo vrijeme bila poruka da obnova je dugotrajna, da je mora biti cjelovita i da mora biti transparentna. I da se zahtjevi mogu podnositi, to je u programu mjere definirano, do 2030. godine. Drugim riječima, odlučilo se da se to radi jako dugo, iako je da je ostao samo Zagreb, radi se dugo, u ovom trenutku se još nije ništa počelo raditi, ali radit će se drugo. Ako zahtjev podnosite 2030. to znači do 2050. U međuvremenu se desila stvarno ova katastrofa na području Banije. Ako vam s Banije, odnosno Banovine, mladost ode, starost će umrijeti. Ako vi tamo ne uspijete to sve zajedno zaokrenuti, zavrtiti kroz nekakav rok, ja mislim da je taj rok maksimalno mora biti 5 godina, na Baniji, Banovini neće ostati nitko. I taj model koji se odlučio za grad Zagreb, pa nek traje, pa dok traja, trajaće, neće moći vrijediti tamo. Jer jednostavno, ljudi će otići, svako onaj koji će imati neku priliku će otići negdje drugdje. Imala sam priliku vidjeti jedna općina u Slavoniji, tako svejedno koja, je ponudila jednoj obitelji da dođe, zaposlit će ih da radi tamo. Ti će ljudi otići jer tamo neće vidjeti budućnost. Dakle, taj model koji se odlučio za grad Zagreb neće moći vrijediti. I sad vi morate znati kroz koji period to hoćete napraviti. Ja nekako cijenim da tamo, kad je riječ o stambenom fondu, ako je nekih 40.000 kuća oštećeno, da je otprilike 3.500 kuća gdje će se morati raditi zamjenske kuće. Morate biti realni. Koliko ih možete godišnje napraviti? Ne možete ih napraviti više od 1000 sa u punom, dakle da ste u punoj snazi. To vam znači, to vam je negdje 3 do 5 godina. A prvo bi trebali napraviti gospodarske objekte i pokrenuti gospodarstvo. I jasno reći, u ovom trenutku
mi nemamo dovoljno radne snage. To znači pokrenuti svu radnu snagu koju imate na tom području i morat će se još radne snage ili iz drugih dijelova zemlje ili bilo šta u jednom trenutku. Dakle, raditi 1000 kuća, pa bez obzira jesu vam montažne, jesu vam polumontažne godišnje, jedan veliki i ozbiljan zahvat. Bez toga neće biti obnove Banije pod uvjetom da prvo krenete napraviti jednu ili gospodarsku zonu ili bilo šta, vratite industriju građevinsku, da stavite tamo, da oni nešto proizvode, da oni nešto rade, da rade prefabrikate, da to bude jedno veliko gradilište. Ali s tim treba upravljati. S tim treba krenuti odmah. To je veliko pitanje. Biće još prilike, naravno, za razgovor, jer i sami ste rekli, dosta je sve to skupa i komplicirano i zahtjevno. Vidjet ćemo kako će se raspetljati cijela priča u Saboru kada je u pitanju s ove izmjene. Iz HDZ-a najavljaju da su otvoreni prema svim dobrim amandmanima da se promijeni možda i ove dodatne izmjene. Gospođo Mrak-Taritaš, hvala vam puno. Biću još, kažem, prilike za neke detalje u samom zakonu. Hvala lijepo vama. Odlazimo na reklamnu stanku. Nakon toga uživo smo u Washingtonu. Naravno, dva su dana preostala do inauguracije novoizabranog predsjednika Joea Bidena. Međutim, same okolnosti i priprema sve je vrlo zahtjevno upravo i zbog mogućih najavljenih nemira. Ostanite s nama.